Ušle ste u klimakterij i odjednom više ne prepoznajete svoje tijelo. Jedete isto, ponašate se isto, a činjenica je da vaga pokazuje nešto više kilograma. I primijetili ste da se nekako debljate oko struka. Možda to nije veliki problem, ali s vremenom može postati. Niste same, niste krive i možemo nešto učiniti kako se ovo ne bi događalo. Vrlo često čujem u ordinaciji, otkako sam ušla u klimakterij, stalno imam problema. Jedem isto, nisam ništa promijenila u prehrani, a debljam se. I nikako to ne mogu izregulirati. Naravno da se to događa. Kada uđemo u klimakterij, mijenja se naše tijelo. Mijenjaju se naši hormoni. Naš metabolizam se usporava. Prema svjetskoj statistici, gotovo 30% žena, pa i više, iznad 40. godine se počinje polako debljati. Usporava se naš metabolizam, a kada uđemo u klimakterij, tada imamo još veći problem. Često čujemo kako je ljepše kada su žene malo okruglastije. Međutim, to nije samo estetski problem. To je problem za naše zdravlje jer je povezan sa nastankom niza bolesti kao što su visoki tlak, šećerna bolest, niza malignih bolesti, pa čak i demencija. Metabolizam se usporava. Tijelo sagorijeva puno manje energije nego što je to bilo u doba prije nego što smo ušli u klimakterij. Znači, mijenja se naš hormonski status, usporavamo se i, nažalost, dolazi do nakupljanja masnog tkiva u području struka, u području bedara i mijenja se naš izgled. U početku smo zbunjeni. Zašto nam više ne odgovara onako kako smo jeli prije nego što smo ušli u klimakterij? Ali u klimakteriju dolazi do promjene u našem hormonskom statusu, dolazi do promjene u našem tijelu. Dolazi do propadanja mišića i kostiju. Manje se krećemo, imamo manju potrošnju energije. Prema određenim statistikama, kada uđemo u klimakterij, trošimo za 30% manje energije nego što je to bilo prije nego što smo ušli u klimakterij. Što znači da ako unosimo istu količinu hrane koju smo unosili prije nego što smo ušli u klimakterij, debljamo se, bez obzira na to što nam se čini da to nije moguće. Jednostavno, naše tijelo troši manje energije. Naše tijelo troši manje energije kada mirujemo, ali isto tako i kada radimo nešto tjelesno, fizički, ako vježbamo. Upravo zato je potrebno promijeniti naše ponašanje. Kao prvo, moramo smanjiti količinu hrane, znači ako je za 30% manje iskorištenost i potrošnja energije koja je bila u odnosu na prije, moramo za 30% manje hrane unositi u naše tijelo. Drugo, moramo razmišljati koja je to hrana koju ćemo mi unositi. Jer u klimakteriju puno brže propadaju mišići i kosti, a to ne želimo. Svi znamo da je najveći problem u klimakteriju osteoporoza. Da bismo održali naše kosti i da bismo održali naše mišiće, moramo povećati unos proteina, moramo povećati unos vlaknastih tvari i moramo iskoristiti te mišiće kako bismo doista i iskoristili energiju koju smo mi unijeli u naše tijelo. Vitamini, minerali i visoka, odnosno odgovarajuća doza omega-3 masnih kiselina su izuzetno važne za naše tijelo. Zašto? Zato što visoka doza, odnosno odgovarajuća doza omega-3 masnih kiselina oporavlja rad našeg mozga, djeluje povoljno na naš krvožilni sustav i isto tako sprječava kronične upalne bolesti, nažalost koje su jako, jako česte u klimakteriju. Primjerice, Zinzino balans ulje, koji ja svakodnevno koristim kao redoviti dodatak prehrani, u sebi sadrži čak 3 grama omega-3 masne kiseline i to 3 omega-3 masne kiseline koje su jako važne za održavanje balansa u našem tijelu. U klimakteriju žene osjećaju da trebaju malo usporiti, možda malo manje se fizički kretati. Ali u tom slučaju zapravo dolazi do manjeg iskorištavanja naše mišićne base, a samim tim i do propadanja naše mišićne base, što je dokazano da godišnje 0,6% naše mišićne mase propada. A to nam nije cilj. Mi želimo održati naše tijelo i želimo održati naše mišiće, a samim tim održati naše kosti. Zato je potrebno stalno tjelesno kretanje.
Možete šetati svakodnevno barem pola sata sa štapovima za nordijsko hodanje jer tako ćete aktivirati sve mišiće u tijelu. Ako to ne želite, možete si staviti u ruksak nekakvu težinu kojom ćete malo opteretiti svoje tijelo i na taj način još više iskoristiti vaše mišiće i pokrenuti iskorištavanje energije. Radite vježbe sa opterećenjem, sa dodatnom težinom. Važno je izgrađivati mišiće, ne dopustiti im da propadnu. Jer ako ih ne opterećujete, oni će se jednostavno zbog prirode, zbog klimakterija, zbog godina smanjivati i na taj način ćemo osjećati sve manju snagu i naše tijelo će početi propadati. Treba opterećivati mišiće. Kada opterećujemo mišiće, na taj način stimuliramo i obnavljanje kostiju i neće doći do ubrzanog propadanja kostiju i značajno ćemo usporiti nastanak osteoporoze koji se inače javlja kod starijih žena. Vježbajte mišiće da sačuvate kosti. Klimakterij nam donosi promjene, ali nam daje i priliku. Ako smo svjesni što nam se događa i na vrijeme prihvatimo ove promjene, možemo sačuvati svoje tijelo i svoje zdravlje. Ne želimo zaustaviti godine, ali ih možemo provesti kvalitetno. Ako želite još ovakvih savjeta, pretplatite se na naš kanal, kliknite na zvonce i vidimo se u idućem videu.